Emica, vježbavca Hrvatskog Ljevskovca. Lijepi pozdrav svima vama, kao i svim ostalima kojima je Lučko mjesto rođenja, mjesto rada, buduće mjesto stanovanja, mjesto koje mi je jednostavno prilaslo srcu. Ali sudeći prema ovom broju, izgleda da je problem toliko velik da je svima stalo nama da ga riješimo. Prvo bi se uputio par riječi zahvale. Evo, dozvolite da se zahvalim građanskoj inicijativi koja je ovo organizirala, znači građanska inicijativa Moje Lučko, na čelu s Martinom Lukićem. I zahvaljujem se svima u užem organizacijskom timu, bez da ikoga sada nabrajam, da nekoga ne zaboravim. Znači, od izrade transparenta, prijave policiji, prsluka itd. Tražimo da u roku 30 dana jasno i glasno daju hologram aktivnosti, status projekta na uvid, status neriješenih imovinsko-pravnih odnosa i čestica, kako bi se znalo gdje smo stali, a vjerujte, ja mislim da se zna ovdje ko šta mora raditi. Za početak rekonstrukcije Puškarićeve slušali smo samo obećanja ovaj niz godina. Ako mogu napraviti Pelješki most, obilaznicu oko Omiša, što naravno podržavamo i pozdravljamo, onda mogu i napraviti kanalizaciju u Lučkom. Kako bi se čim prije krenulo u realizaciju ishođenje i spajanje na glavni unelu. Evo ukratko. Nema. Ništa, evo ja zavoljavam bez zakrbi cijelo vrijeme da nije neko sredo. Hvala. Samo još jednu turu, sve idemo dalje. Jedna puta. Moram Malo se morate strpiti. Mi smo 33 godine propustili. Ima Sokole, lezi tu, ne daj.